Gosti su svaku priliku iskoristili na najbolji način. Gotovo svaka izgubljena lopta je završila u domaćoj mreži. Otpočeo je nastavak susreta. Jedan čvrst start Spasoja Pekića koštao ga je isključenja. Tako će rukometaši Bjelin Spačve morati nastaviti utakmicu s igrača manje. Pomalo su žustro i agresivno krenuli s jedne i s druge strane. Sada pobuna u domaćem taboru. Suci su ipak odlučili promijeniti odluku. Nekako mi se čini da su u pravu. Marin Marić kreira napad gostiju. I lijep pogodak Patrika Maroša, zaista je vrhunski savladao gostujućeg vratara. Žustar start Maroša i Mažurane. Lopta je na krilu. No, suci sviraju prijestup u napadu. Tako je lopta kod domaće ekipe Bjelin Spačve iz Vinkovaca. Jedan lijep pogodak, zaista jedan predivan pogodak Filipa Mažurane, treći njegov u ovome susretu. Malo su domaći igrači podebljali ovu prednost. Nakon tog jednog negativnog niza, ponovno čvrsta obrana Spačve. Maraković je uspješno zaustavljen. Martin Tomšić je pokušao šut na gol, no suci to vraćaju na 9 metara. I jedna pogreška u predaji lopte koja je trebala biti za Luku Bakovića.
No, ipak nije došlo do njega. I Marin Marić sada jedan prekrasan pogodak. Prošao je obranu Maksimir Pastele i postigao u gornji lijevi kut mreže. Pozdravljamo sve gledatelje širom svijeta, pa tako i u dalekoj Irskoj, Njemačkoj i tako dalje. Lopta je kod Tina Bakovića i jedan krasan pogodak. Ovo zaista nije smjelo proći kroz obranu. No, s druge strane, Patrik Maroš ponovno pogađa. Ovo je njegov trenutačno peti gol na utakmici. Zaista impresivno. Tim Baković je kod lopte. I jedan uspješan lob Luke Bakovića, njegov šesti pogodak u ovome susretu. Inače, on je najbolji strelac za sada kod gostiju. Jakov Jelovčić je postigao jedan pogodak, Luka Baković šest, rekli smo. Marko Mađarić nije postigao ni jedan pogodak, Ivan Knežić jedan, Jakov Perić isto po jedan i Tim Baković je postigao dva pogodka. S druge strane, Marin Marić uspješan u izvođenju udaraca sa 7 metara, postigao je 2 od 3, iz igre je postigao 5 pogodaka, Daniel Hidek 1, Spasoje Pekić 1, Filip Mažurana 1, Marin Boživčević po jedan, Borna Mažurana 1 i Patrik Maroš po 2 pogotka. 23. minuta je susreta, rezultat je 14-11. Lopta je kod Martina Tomšića koji proigrava za Ivana Knežića. Tomšić pokušaj na pivota, no suci to vraćaju na 9 metara. Brzo će to izvesti gosti. I još jedan pogodak upisao je Luka Baković, sedmi njegov na ovome susretu. Kako sam ranije napomenuo, on je ujedno i najbolji strelac gostujuće ekipe. Trebali bi ga domaći igrači malo bolje pokrit. Time out zatražuje domaći strateg. Osjetio je trener Mečić kako gostujući igrači dišu za vratom vinkovačkim rukometašima, te je stoga zatražio konsultacije. Ujedno možemo proći druge parkete u Hrvatskoj što se tiče druge Hrvatske rukometne lige Sjever, odnosno prve Hrvatske rukometne lige Sjever. Dakle, Na ovoj dvorani trenutačno rezultat je 14-12, 24. minuta. Vidovec je dočekao Požegu, trenutačni rezultat je kod njih također 14-12. U Sisku. U Sisku igraju Sisak Slatina, 26-25 je rezultat, drugoplasirana ekipa je u minusu u Sisku. To će ići na konto Spačve, također već imaju plus od 6 bodova za Slatinom, tako da ovo sigurno ide na njihov mlin. Pomalo možemo reći i olakotna okolnost
igračima Bijelim Spačo Vinkovaca. Utakmica Dugo Selo Čakovec je završila minimalnom pobjedom Dugog Sela 34-33. Također sutra nas očekuju novi susreti, Novi Zagreb dočekuje Đakovo. U Zagrebu Rugvica dočekuje ekipu Nexa 2, Viro iz Virovitice dočekuje ekipu Metalca. Ponovno suci sviraju 7 metara, ovoga puta za goste. Izvođač je Tim Baković. I jako lijep lob. Lobova je Tim Baković domaćeg vratara Dražena Stojanovića i postigao pogodak za minimalnu prednost vinkovačkih rukometaša, odnosno 14-13. Patrik Maroš je kod lopte. Novi napad domaće ekipe, Tim Kuže, Maroš. Ivan Lasić je izašao sa pozicije. Kuža je bio u proboju, suci sviraju 9 metara. Kod lopte Maroš, ponovno Kuže. I Mažurana postiže pogodak. Jako lijepo, jako lijepo. Rezultat je 15-13. 4 minute do kraja prvog dijela susreta. Možemo reći da je podosta zanimljiva utakmica, puno lijepih akcija, lijepih napada, također lijepih golova. I ponovno 2 metra, 2 minute isključenja za domaće rukometaše, ovoga puta Tim Kuže. Gosti će izvest udara, gosti će izvest 9 metara. ...15-13 rezultat, zaustavljeno je vrijeme. Ekipa Maksimir Pastele trenutačno je na treće plasiranoj poziciji sa 28 bodova. Postoji mogućnost ukoliko pobjede Slatinu i ukoliko Slatina odigra loše, kao što smo ranije rekli, Slatina trenutačno gubi u Sisku, tako da moguće ukoliko se pogode neke akcije da čak i Maksimir Pastela zauzme tu drugu poziciju. Agresivan start. Jako agresivno Tina Bakovića. I ponovno je nastradao ovdje Patrik Maroš. Patrik Maroš je nastradao, Marko Mađarić koji je već imao 2 minute isključenja, 2 puta.
očito nije naučio lekciju. Patrik Maroš će odmoriti na klupi. I ponovno jedan ružan start Mađarića, stvarno ovo je već... Zaista su agresivni gosti. Daniel Hideg je zauzeo poziciju lijevog krila. I Marin Božičević postiže prekrasan pogodak. Na dodavanje Mažurane, zaista lijepo, lijepo. Srušen je Marko Mađarić. Suci traže brisanje parketa. Daniel Hideg je bio u napadu, no gostujući vratar je spreman na golu. I sada Marin Božičević ponovo jedan krasan pogodak. Odlično je ušao Božičević u igru, inače hrvatski reprezentativac. Mađarić je lijepo pokušao, no lopta je ošla pokraj vrata, ali suci sviraju 9 metara. Što će ujedno biti zadnje, jer se bližimo kraju prvog dijela susreta. I nije uspio pokušaj Martina Tomšića. Cijenjeni gledatelji, to bi bilo to za sada. Vraćamo se za 15 minuta.
Pozdrav ekipa koja gleda emisiju Premijera. Sad ćete pogledati spot za našu 13. pjesmu Poljubi me, a o njoj će više Marino reći. Poljubi me je naša prva autorska pisma, emotivna balada i neću više trošiti riječi, nego poslušajte i pogledajte. Kako još živim, ne znam. Dana 1007, ljubavi sam gladan, žedan, još se borim, još se ne dam. Sanjam njeno ime, piše, jutro kava još miriše, prozor sjena je od sunca, tvoje ljudi dva bjegunca, od cijelog svijeta i sve što sme. Prilaziš mi ti sve bliže, ruku svoju ja ti pružam, mladost kao papir gušvam, da život cijeli s tobom dijelim. Poljubi me, poljubi me, ko prvi puta da protrnem iznutra.
to prvi puta da putem iznutra. Ljubi me, poluvremena u susretu rukometnog kluba Bijelin Spačva Vinkovci i rukometnog kluba Maksimir Pastela. Rezultat na poluvremenu je bio 17-14, a doznali smo i jednu ekskluzivu. Naime, Sisak je porazio drugoplasiranu momčad prve Hrvatske rukometne lige Sjever, odnosno Slatinu, 26-25. Pa su tako vinkovački rukometaši podebljali bodovnu prednost, odnosno podebljat će još i više ukoliko pobjede današnju ovu utakmicu. Ta prednost će se popeti na 8 bodova razlike. Inače, rukometaši Slatine su sada u jednom lošem nizu, doduše upisali su dva minimalna poraza od u prošlom kolu od ekipe Nexa 2. A sada u Sisku. Nastavljamo susret 21. kola prve Hrvatske rukometne lige Sjever. Sa vama i dalje Mihael Cindrić kao komentator. Trenutačni rezultat je 18-16. Gosti se polako se bude iz zimskog sna. Ivan Lasić je nakon jednog lijepog proigravanja na krilo Marina Marića postigao pogodak, pa je tako sada trenutačni rezultat 19-16. Ujedno je sviran prijestup za goste, a sada je Marić uspješnim probijanjem realizirao priliku domaće ekipe i podebljao prednost na 20-16, odnosno 4 golova prednosti u korist domaće ekipe. Lijepa obrana Nikole Ćirovića. Marin Marić je dodao za Hidega, koji nije bio u mogućnosti
šutirati iz te pozicije, pa je dodao nazad Mariću. 20-16, trenutačni rezultat, 34. minuta. Nezgodan pad Mažurane. Ispričavam se, Frane Blašković je ipak u pitanju. Marin Božićević će izvesti 7 metara. Pogodak Marina Božićevića. ...21-16 je rezultat. 5 pogodaka prednosti u korist domaće ekipe. Marin Božićević je postigao svoj treći pogodak na utakmici. Martin Tomšić je pri lopti. Sa tribina se ori Ćiro Majstore za Nikolu Ćirovića. Lopta je kod gostiju. Lijepo dodaje za Božićevića, koji postiže još jedan pogodak na ovoj utakmici. Njegov peti. Filip Mažurana je dobio 2 minute.
pogodak igrača s brojem 4, Luke Bakovića, najboljeg strelca gostiju. Daniel Hideg kod lopte. Lijepo za Maroša. S loptom je Marić i Maroš šutira, no odlazi lopta pored vrata. Na parketu je ostao ležati Ivan Knežić usred neugodnog starta. Obrisat će se parket. I utakmica se može nastaviti. Kužek od lopte za Marića. Božićević se vraća na poziciju desnog krila. Na lijevom je i dalje Daniel Hideg. Lijep pogodak Kužea. Martin Tomšić u napadu. Uspješno zaustavljaju domaći igrači Ivana Knežića. Neugodnog pivota Maksimir Pastele. Sudac je svirao 7 metara za goste. Izvođač je ponovno Tim Baković. Realizacija mu je trenutno 1-1. Ali sjajno Nikola Ćirović brani. Prekrasna obrana domaćeg vratara Nikole Ćirovića. Tim Kuže u napadu. Mažana za Hidega. Tim Kuže sam na goli. Prekrasan pogodak Tina Kužea. Gornji lijevi ugao. Postigao je pogodak Tim Kuže. Četrdeset i prva minuta susreta, 24-17. Rukometaši Bijelin Spačo Vinkovac su povećali svoju prednost u odnosu na pauzu. Marko Mađerić šutira, no ponovno je Ćirović. Ćirović je spreman zaista. Može se reći da je domaća publika navikla na njegove predstave već. Tim Kuže pokušaj za Maroša, no presekli su gosti loptu. I postignut je pogodak za goste. Strelac je Jakov Perić.
24-18 je trenutačni rezultat u korist vinkovačkih rukometaša. I prekrasan pogodak Mažurane. Malo su gosti počeli brzopleto odigravati svoje napade. Nekako mi se čini da je to razlog ovog rezultata. Krenuli su u susret agresivno, žustro, borbeno. Iskorištavali svaku pogrešku domaće ekipe, no sada je pila okrenuta naopako. I sada lijep pogodak ponovno Marina Božićevića. Ipak lopta se odbila od parket prije ulaska u mrežu. Nikola Ćirović jednostavno nije mogao ovo zaustaviti. Iako je domaća publika navikla na njegove fantastične obrane u posljednje vrijeme, ovo je zaista bilo neobranjivo. Kod lopte Kuže. I Kuže za malo pokraj gola. Ipak može se reći da je utakmica krenula vrlo dobro. U prvom dijelu susreta bilo je gotovo izjednačeno, no sada ipak malo vinkovački rukometaši su prodisali, izrotirali momčad i to im je na koncu donijelo i rezultat, odnosno prednost. Očekuje ih u srijedu teška, ali isto tako velika utakmica protiv rukometnog kluba PPD iz Zagreba, četvrtfinale Hrvatskog rukometnog kupa. I Kuže u kontri za Maroša i Maroš postiže pogodak 27-19. U toj utakmici četvrtfinala Hrvatskog rukometnog kupa protiv Zagreba rukometaši Bijelim Spačve iz Vinkovaca nemaju što za izgubiti. Dapače, utakmica će im donijeti dodatno iskustvo, ali ujedno će biti motivacija za daljnji rad, jer ukoliko se plasiraju u rang iznad, odnosno u Premier paket 24 ligu, PPD Zagreb će im postati, ajmo reći, svakodnevnica. Martin Tomšić je realizirao, odnosno obrana Nikole Ćirovića, zaista krasna obrana Nikole Ćirovića. S druge strane Mažurana ponovno probija blok gostiju. I gostujući strateg je zatražio timeout. Kakvu predstavu ima Nikola Ćirović danas, ovo je zaista nevjerovatno. Pa tren se činilo kako lopta ulazi u gol, no ipak kao hobotnica na vratima je Nikola Ćirović. Minuta otprilike do kraja susreta.
9 pogodaka prednosti u korist domaće ekipe. Susret će se nastaviti napadom gostiju. Jakov Jelovčić kod lopte. Još jedan pogodak Tina Bakovića. Tim Kužo organizira napad domaće ekipe. I Patrik Maroš je uspio spasiti loptu koju je poslao Mažurana. Mažurana sada vesla. I sudac svira 9 metara. Odnosno sedmerac. Marin Božićević će izvesti 7 metara. I ponovno Božićević postiže gol sa 7 metara. Realizacija mu je 2-2. Ovo je ujedno 7. pogodak Marina Božićevića. Trenutačno najbolji strelac kod domaće ekipe. S druge strane za Zagrepčane je Luka Baković postigao 9 pogodaka, što je ujedno i najviše od svih igrača na ovome susretu ako pogledamo statistiku igrača. Ponovna obrana Nikole Čirovića. Tim Kuže. Ušao je Antonio Jurković s brojem 9 na poziciju pivota. Jedno novo ime kod rukometaša Belin Spačeva iz Vinkovaca. I postigao je pogodak Filip Mažurana. Vinkovački rukometaši su prednost odveli na 10 razlike. No sa klupe dovikuju hoćemo još. Jedna stativa. I ponovno sedmerac za goste. Ovoga puta izvođač će biti najbolji strelac gostiju Luka Baković. Luka Baković postiže pogodak. ...30-21. Tim Kuže je kod lopte. Frane Blašković je ušao kod domaće ekipe.
rukometni klub Bjelin Spačva Vinkovci u sljedećem 22. kolu ide u Našice, protivnik mu je Nekse 2. Dok će ekipa Maksimir Pastele dočekati Novi Zagreb u zagrebačkom derbiju na domaćem parketu. Slatina nakon ovog jednog negativnog niza ide u Rugvicu na neugodno jedno gostovanje. Suci sviraju 9 metara. Pogodak za goste. Tim kuže puca. Odnosno, ispričavam se, to je bio Patrik Maruš. Patrik Maruš je postigao pogodak za 31-22. 53. minuta. Domaća ekipa vodi 9 razlike. Domaće ekipe Marin Božićević dijeli prvo mjesto najboljeg strijelca sa Filipom Mažuranom. Ima 2-2 iskorištena sedmerca. Nikola Čirović sada spašava loptu za domaću ekipu i Daniel Hideg je u napadu i pogodak. Drugi pogodak Hidega u utakmici. 32-23. Ponovno 7 metara za goste. Nakon neopreznog starta Luka Baković je ponovno izvođač. Jedan je iskoristio. I sada Čirović ponovno brani. Čirović ponovno brani najboljem strelcu gostujuće ekipe. Podsjetimo, Luka Baković je postigao 10 pogodaka, a jedan je iz sedmerca. Što se tiče sedmeraca, tu je polovičan, jedan je iskoristio, drugi nije ni realizirao. Daniel Hideg, lijepo prošao, vraća se Hideg nazad na krilo, tim kuže za Jurkovića. Jurković je bio jednostavno zarobljen tu. Metara za domaću ekipu i 2 minute isključenja za Lovru Kožara.
se nastavlja. Frane Blašković. Frane Blašković postiže pogodak. Lopta nekako dospjela na desno krilo do Frane Blaškovića koji postiže svoj prvi enac u ovoj utakmici. Suci sude 7 metara za goste. Ovoga puta promijenjen izvođač. Izvešće Jakob Perić. I postiže pogodak Jakob Perić. Treći njegov na ovome susretu. Dva je već postigao iz igre. Igrači Bjelin Spačve iz Vinkovaca imaju još jednu minutu isključenog igrača. Devet metara. Tim Kuže, Mari Marić. Tim Kuže se odlučio za šut i pogađa u lijevi ugao mreže. Nekoliko lijepih pogodaka je danas postigao Tim Kuže. Sada je trenutačno 57 minuta, dakle još 3 do kraja susreta. 10 golova prednosti za rukometaše Bjelin Spačve iz Vinkovaca. Lijepo proigravanje na krilo. Nekako je lopta dospjela do domaćih igrača, no Antonio Jurković pogađa gredu. Antonio Jurković je, podsjetimo, prije nekoliko tjedana u zadnjem danu prelaznog roka došao iz ekipe rukometnog kluba Sisak. Neoprezno su izgubili loptu domaći igrači. Sada napad gostiju. Kod lopte je Jakov Jelovčić. Ovo lijepo sleđa, proigravanje za krilo, no ponovno je tu Nikola Ćirović. S druge strane je Marko Nađ po prvi puta postigao pogodak na ovoj utakmici. Još jedna obrana Nikole Ćirovića. Posljednji trenuci susreta, 24 je rezultat. Pomalo moglo bi se reći rutinska izvedba rukometaša Spačve.
iako gosti nisu došli u Vinkovce izgubiti, to je sigurno. Možemo reći da smo gledali jedan lijep rukomet. Nadam se da ćemo u srijedu gledati još ljepši. Još jedan pogodak za goste, odnosno za domaću ekipu, ispričavam se. I kraj susreta, rezultat je 36-24. Cijenjeni gledatelji, ponovno ćemo se družiti u srijedu. A do tada lijep pozdrav!